Želimo, dakle, sa Kuvajtom prije svega znati da je Hrvatska otvorila veleposlanstvo. Tamo prije godinu i pol dana imamo veleposlanika koji je akreditiran. Želimo nastaviti gospodarsku, trgovinsku suradnju. Sve skupa imamo od 2017. oko milijardu eura trgovinske razmjene sa zemljama Arapske lige. Dakle, to je jedan potencijal gdje su mnoge naše firme, osobito u građevinskom sektoru, u sektoru obrambene industrije, dakle izvozno orijentirane grane, napravile velike iskorake i mi smo tu kao vlada da podržimo te napore i omogućimo im dalje prisutnost na ovim tržištima. Hvala vam. Moram.